Draga braćo i sestre, bili blagoslovljeni ovom svetom milosnom trenutku za vrijeme svete mise. Donio sam jednu knjižicu kako doživjeti svetu misu. I Gospa tumači svetu misu, najveći dar, najveću milost i najveći blagoslov koji katolička crkva ima. Sveta misa. Nema dana da nemam svetu misu. To su rijetki dani. Ali mi je žao kao svećeniko kada dođem na svetu misu, kada slavim svetu misu na brzinu, nesabrano, površno, izvanjski. Ali kada slavim svetu misu srcem, s vjerom, ponizno, s ljubavlju, otvoren nadahnuću Duha Svetoga, doživljavam najveći dar koji mi treba. To je Božja ljubav. Nigdje Bog nije tako blizu kao u svetoj misi. I zato Gospa kao majka nama, svoje djeci, želi najbolje. Želi nas uvesti u svetu misu. Želi da doživimo svetu misu. Želi da mi postanemo poput svete mise, pa se nekad govorilo ite misa est. Bili ste na misi, doživjeli ste misu i nosite blagoslov koji ste primili, svjedočite svetu misu. Prenosite blagoslov milosti svete mise. Koliko puta je sveti Antun slavio svetu misu, govori o svetoj misi i poticao ljude na svetu misu. Vama hvala što ste ovdje, ali molim vas, molite milost dara Duha Svetoga, da uđete u svetu misu. Mi jesmo u crkvi, mi jesmo u hramu Božijemu, ali to ne znači da smo u njegovoj blizini. Sjećam se gospođe koja je pjevala u zboru i kaže: nama časna na orguljama gore svira, pa nam da jedan papir, drugi papir, ovu pjesmu, onu pjesmu. I kaže, prođe sveta misa i ja se vraćam sa svete mise, idem kući kuhati djeci i svome mužu pripremati ručak. I ja se vraćam, silazim iz stepenice skora i ja se pitam, Isuse, jesi li ti danas bio na svetoj misi? Hoće reći, ja sam bila na misi, ali sam bila rastresena. Nisam se usredotočila, nisam se dovoljno otvorila i prošla me sveta misa. Sveti Augustin kaže, ja se bojim, Gospodin će doći do mene. A ja nisam spreman, nisam otvoren i on će proći pored mene, više se nikad vratit neće. Zato vas molim, volio bih da slavite ovu i svaku drugu svetu misu. Kako? Kao da je prva i kao da je zadnja. Što znači kao da je prva? Sjećam se, ispovijedao sam prvopričesnike prije nekoliko godina. I djeca mi dolaze na ispovijed, drugi dan je sveta pričest. Ispovijedali su se subotom. I mali jedan ide na ispovijed i trči on sa stolice tamo gdje sam sjedio, bez straha, prvi put se ispovijeda. I kad je on sjeo do mene, ispovijedio se, ja vidim dijete radosno. Ja njega pitam, šta si ti tako danas radostan? A on meni kaže, ja sutra primam Isusa. Ko je od nas danas ovdje tako radostan? Polazim od vašeg župnika. Mene danas ovdje na oltaru, svih ovih koji su sada ovdje i cijele crkve. Ko je od nas tako radostan, tako otvoren i tako željan, jedva čekam da večeras primim Isusa? Jedva čekam da Isus dođe u moje srce. Kad dođete u Padovo, onda je nezaobilazno mjesto pored Padove, Campo San Piero,
mjesto gdje se Isus ukazao svetom Anti i sveti Ante drži dijete Isusa. Što želi sveti Ante nama? On želi da vi i da ja držimo Isusa, čekamo Isusa, čeznemo za Isusom, da primimo Isusa. Tebe želi duša moja, tebe želi tijelo moje, kao zemlja suha, žedna, bezvodna. U naše srce uvukla se neka mlakost, neka površnost, da ne kažem rastresenost, pa onda samo to nekako obavljamo, da obavimo. Nego dajte da doživimo zaista ljepotu susreta s Isusom večeras u svetoj misi. Kad je Padre Pio slavio svetu misu, ljudi su njemu dolazili na misu u 3 sata noći. Crkva bila otvorena u 3 sata noći. Za pola sata dupkom puna je bila, da ljudi više nisu imali mjesta ući. Misa je bila u 5 sati ujutro. I kad je sveti Padre Pio slavio misu, onda su ljudi gledali, promatrali i plakali su ljudi s njime. Oni su promatrali kako on pobožno, skrušeno, kako on s ljubavlju, s kojom vjerom, s kojom poniznošću slavi svetu misu. I ljudi su se udarali u prsa kad su njega gledali kako on slavi. I one su se udarali u prsa i kajali se kako mi slavimo misu hladno, izvanjski, ne unutra, ne srcem i ne s ljubavlju. Da bi se to dogodilo, treba nam dar Duha Svetoga koji nam Gospod želi dati, pomoći. Imate danas proroka Danijela. Slušali smo prekrasan odlomak o molitve. O čemu se radi? Narod je protjeran. Narod je izbjegao. Hram je razoren. Oni se nalaze u tuđini. I među njima je danas jedan od trojice mladića što su bačeni u peć. Peć ognjeno. Jedan od mladića zove Sazarija. I ovo prekrasno čitanje koje smo slušali, mladić moli, ali kad moli? On moli, ajmo reći, u jednom posebnom trenutku patnje. On će umrijeti uskoro, sve trojica njih. Biće spaljeni. I kaže, on moli usred ognja. On moli usred ognja. I on se obraća Gospodinu i kaže, nemoj nas zapustiti, nemoj nas ostaviti. Imaj smilovanje, imaj milosrđa s nama. Nemoj razoriti, nemoj razvrgnuti savez, zajedništvo. Ja danas kad sam uzeo ovo čitanje, ja sam redovnik, svećenik, pa svi smo mi kršćani, katolici, i mi smo sklopili s Bogom savez u krštenju, a obnovljen je, učvršćen je u svetoj potvrdi. Vi koji ste u braku, sklopili ste savez međusobno i obećali ste biti vjerni u dobro i u zlo. I danas ovdje moli Azarija Gospodina, nemoj razoriti savez, svoj savez s nama. A mi danas slavimo svetu misu. Ona je novi, vječni savez, ugovor ljubavi između Boga i nas. Po Isusu Kristu, po njegovoj dragocenoj krvi, po njegovoj presvetoj žrtvi, to je savez. I kaže, nemoj nam uskratiti milost, nemoj nam uskratiti blagoslov, nemoj nam uskratiti svoju ljubav, nemoj nam uskratiti svoje milosrđe, mi to nismo zaslužili. Ali zbog vjernih ljudi, Izraela, Izaka i Abrahama, njima se obeća obnožiti potomstvo, pa po njihovu zagovoru. A mi danas ovdje molimo po zagovoru svetog Ante. Mi molimo po zagovoru majke Marije. Mi molimo Otca Nebeskoga u Isusovo ime. Mi smo zaslužili da nam Bog okrene leđa, jer ga uvijek nismo ljubili, nismo mu bili vjerni. Mi smo zaslužili da nam Bog nikad ne vrati svoje milosrđe, jer smo bili bahati, oholi, umišljeni, nevjerni. A večeras
po zaslugama Isusa, kaže sveti Leopold Bogdan Mandić. Isus će sići na naš oltar. I on želi doći među nas i on će sebe prikazati nebeskom Ocu da nas izmiri sa Ocem, da obnovi naše zajedništvo s njime. Ali on želi večeras sići u naša srca. I zato on kaže, stojim na vratima srca i ja kucam ako mi neko otvori. I zato vas molim, jedan od razloga zašto ne otvaramo srce jeste rastresenost. Jeste to što smo usredotočeni na vidljive stvari, svjetovne, a nismo dovoljno ušli u hram svoga srca gdje Bog stanuje. To vam želim. Majko, otvorila se srce Isusu, daj da se to dogodi nama danas. Da ja, da mi otvorimo srca Isusu, a Isus će snagom riječi, snagom Duha Svetoga i snagom svoga predragocenoga, ako hoćete po svojoj pričesti, po presvetom sakramentu, on će večeras ući u naše srce i to je razlog zašto smo se okupili, da se sjedinimo s njime. I kako danas ovdje ponizno moli Azarija, nemamo vojvode, ni kneza i tako dalje, ni klanica, ni prinose. Gdje ćemo ti prinijeti, gospodine, gdje mjesto da ti prinesemo, gdje da prinesemo žrtvo? Ali što on ima? Ovaj momak, ovaj mladić, on ima srce. On ima srce. I on srce Bogu dariva. I on u srcu Bogu prikazuje svoju žrtvu. Isuse mileni Bože moj, srce ti danas daje. Srce ti prikazujem, evo u svome srcu, ja ti prikazujem svoju odanost, ja ti prikazujem svoju ljubav, svoju vjernost, ja ti ponizno danas prikazujem svoju vjeru i molim te za blagoslov mene osobno, moje obitelji, moga mjesta, moje župe, ali našeg naroda. Ako tako pristupamo Isusom, nemoguće je da nam ne iskaze svoje milosrđe i ljubav. I sada pogledajte, danas ovdje kaže Azarija, mi smo gaženi, mi smo na neki način odbačeni, omraženi smo, nismo ljubljeni, prezreni smo od ljudi radi naših grijeha, ti si to dopustio. I sad kaže ovo, primi nas, molim te, slomljene duše. Primi nas ponizna srca. Ja ću reći da nema ovdje pa i najmanje dijete. Ima nešto što se zove dok je dijete još u utrobi mame. To se zove prenatalno vrijeme, to je vrijeme prije rođenja. Svi nosimo neke naše rane. Svi smo mi ranjeni, više manje smo ranjeni. I zato on kaže, primi nas slomljene duše. Mi danas prikazujemo nebeskome Ocu, osobito ovoj korizmi, rane Isusove. I mi molimo po ranama svoga sina koji je ranjen na križu. Ponizno te molimo, liječi rane mojih grijeha. Liječi rane moga srca. Liječi rane moje nevjere. Liječi rane naših međuljudskih potrganih odnosa. Izli na nas svoj sveti blagoslov. Takva nek bude paljenica naša pred tobom, da nas pomiri s tobom. I gospodine, jer se neće postidjeti oni koji tebi vjeruju, koji se u tebe uzdaju. Molim vas, Sotona želi učiniti sve da izgubimo pouzdanje, da izgubimo vjernost u gospodina, povjerenje u njega. Ne mogu da ne spomenem našega blaženika, kardinala Alojzija Stepinca, kako je papa za njega rekao, najsvetiji, najsvjetliji lik u našemu narodu hrvatskome, on je imao ono svoje geslo, u tebe se gospodine uzdam. Gospodine, po svetoj misi, po susretu s tobom, po našemu zajedništu s tobom, neka poraste naša vjera, naše pouzdanje, neka poraste snaga tvoje ljubavi u našim srcima, to te danas molimo. Hvala ti što smo ovdje i što mi možemo moliti. Mladić je molio u peći.
On je molio ognjo, a mi molimo ovdje na svetoj misi. Mi molimo ovdje časteći tvoje srce u kojem je gorio oganj ljubavi. I ti si rekao, došao sam baciti oganj, o što bih volio da plane. To te danas molim, misli svoj oganj ljubavi na našega papu, na naše biskupe, na naše svećenike. Da živimo u milosti, da živimo u čistoći, da živimo u svetosti, da budemo vjerni tebi, crkvi tvojoj, da nosimo tvoju ljubav ljudima, daj nam oganj svoga svetog duha. Isli duha ognja na moje, na sve umorne, osamljene. Isli duha svetoga na mlade, da upoznaju ljepotu Božje ljubavi. Što znači biti Boži? Što znači biti s Bogom? Što znači biti voljen i biti ljubljen? Čovjek je najsretniji kad doživi da je voljen. Dragi moji, hvala vam još jednom što ste došli večeras ovdje. Znate gdje ste došli? Došli ste na susret s Isusom i na Gospu ljubavi. I On se spušta da vam danas pokaže koliko vas voli. On se spušta danas da nam oprašta, da nas pere svojom krvlju, da nas iscijeljuje, da nam učvrsti naše korake i da nam podari svoju ljubav. Što bih volio, što bih žarko volio, da vi i ja budemo savršeni glasnici Božje ljubavi. Današnji je narod gladan ljubavi. Današnji je čovjek danas gladan ljubavi Božje. Kad govorimo o Božoj ljubavi, ljudi ne ustaju. Ljudi sjede i čekaju da je dožive. A onda kad kažem ljudima da ću moliti za njih, polagati ruke na njih u Isusovo ime, ma ljudi nikuda ne žure samo da dožive Božju ljubav. Ovi dana smo slušali, Božja ljubav je razlivena u našim srcima. Da bi se to dogodilo, hvala vam što ste dolazili na ispovjed. Idite često na ispovjed, često čistite svoj hram. Često čistite svoj hram. I što se tada događa? Janje Božije čisti i pere na svojom krvlju i daje nam Duha Svetoga. Zato se ljudi nakon ispovjedi tako lagani osjećaju, radosni i sretni. Današnje evanđelje, prvi papa Petar dolazi pred Isusa, očito da je Petra nešto žuljalo, da je imao jedan problem. Ma on ima problem kao i mi. Koji je to bio problem? Petar je dolazio iz obitelji, imao je obitelj. Ali Petar je živio u zajednici ljudi. Netko je Petra nagazio, neko je Petra povrijedio. Neko je Petru nanio neku bol i Petar u stvari s tom bolju dolazi pred Isusa i Petar pita Isusa o praštanju. Ovo je posebna tema, ovo je milost i nemamo mi dovoljno vremena da je danas obrađujemo za vrijeme svete mise. Dobro bi bilo uzeti samo biblijski sat ili jedan dan, jedno dan posvetiti duhovnu obnovu i samo govoriti o temi praštanja. Oče našu, mi ćemo danas moliti, oprosti nama duge naše, kako i mi opraštamo. I Petar kaže koliko puta da oprostim i Petar ovdje pokazuje, u starom zavjetu je bilo oko za oko, zub za zub, a Petar ovdje pokazuje, ajmo reći, jedan napredak, neću reći savršenstvo. Kaže da li do 7 puta, iako je broj svet. 7 je broj savršenosti. Isus govori Petro, danas govori nama, danas govori tebi. Ne kažem ti do 7 puta, nego neprestano, stalno, uvijek, na svakom mjestu, u svako vrijeme, do 70 puta 7, nebrojeno puta. Isus izvodi praštanje iz zakona u ljubav. Ponavljam, on izvodi, ako hoćete, pitanje praštanja, on nas uvodi u ljubav, u ljubav. Ne može čovjek praštati koji nema ljubavi. Molim vas, ima danas ovdje primjer Isusov, kaže kada kralj, stoga će kralj, i kraljestvo je nebesko, kao kad kralj odluči da uredi račune sa slugama. Još nešto, kada je vaš velečasni večeras čitao evanđelje i ova rečenica, kralj će
nas, učinit će sve da s nama uredi račune, s nama. I ja sam danas ovo razmišljao. Zamisli, ja ću jednog dana stati pred Isusa, ja ću doći pred sud Boži, ja ću trebati dati račun kako sam praštao ljudima. Mami svojoj, tati svome, sestrama i braći, susjedima, rodbini, prijateljima, a onda kad sam postao u školi, pa na poslu, a onda kad sam postao svećenik župljanima, a onda svojim fratrima, zajednici, crkvi, biskupima i tako dalje. Kako sam se odnosio prema ljudima? Ja bih rekao ovo. Kao što je Petar imao problema sa praštanjem, imam ga i ja. Imam ga i ja. Ja bih rekao, Isuse, ja bih nekim osobama, ajde, oprostio 7 puta, 8 više ne bi. Dokle ću praštati? Dokle da praštam? I drugo bih rekao, Isuse, moja je narav. Ja imam takvu narav. Ja ne mogu više praštati, dosta je. Molim vas, znate zašto je dosta? Zato što u tom trenutku kada ja ne praštam, kada ja ne prihvaćam praštanje, u tom trenutku u srcu, u mome srcu, hvala, sam da ja nastavim. U mome srcu nije Isus. Ako je u sredini mojoj Isus, ako je u mome srcu Isus, zahvaljujući Isusu koji je u meni, On mi daje milost praštanja po svojoj ljubavi. Ponavljam, Duh Sveti ne želi da ja praštam svojom snagom jer je to nemoguće. Moja ljudska narav je nesavršena i ranjena. Ali zahvaljujući Isusu koji je u meni. Kaže Sveti Pavao, ja treba da se umanjujem, a da u meni raste Isus. Što je u meni manje Isusa, njegove ljubavi, njegove prisutnosti, ja ću teže praštati. Što je više u meni Isus, što je više u vama Isus i njegova ljubav, mi ćemo lakše praštati. Naše međuljudske potrgane odnose liječit će Isusova ljubav, da se izmjerim sam sa sobom i da se izmjerim sa ljudima. Zahvaljujući daru praštanja, mi oslobađamo one koji su nas uvrijedili i mi bivamo oslobođeni. I Satana želi učiniti sve da budemo u srdžbi, u ljutnji, da ne praštamo jedni drugima, da ne bi rasli u milosti, da ne bi rasli u ljubavi. Zato ponovo naglašavam, ako, praštanje je pitanje odluke, molim vas, probajte ovo zapamtiti. Praštanje je pitanje odluke, a ne osjećaja. Osjećaj je povrijeđen, ja sam ljut, ja sam srdit, ja sam žalostan, mene to boli, moje osjećaje nisu iscijeljeni. Ali kad ja kažem ja opraštam, to je odluka. I kad ja kažem Gospodina ja opraštam, i što se događa? Duh Sveti već djeluje po mojoj odluci i po vašoj odluci. A još uvijek naši osjećaji nisu iscijeljeni. Ali Gospodin će svojom milošću, jer mi ne pristajemo uz mržnju, ne pristajemo uz osveto, već djeluje Duh Sveti u nama. Ja vas to molim, kušajte to. Kušajte tu milost, kušajte tu ljubav, kušajte tu prisutnost, jer Isus kaže, bez mene ne možete. I zato mi danas imamo milost da primimo Isusa u svetoj misi. Mi ćemo reći, Isuse, dođi. I ti, Isuse, po svojoj prisutnosti, daj nam Duha Svetoga, kako mi molimo, dođi Duše Sveti sa sve 4 strane svijeta, zapali oganj svoje ljubavi. Isus danas spominje 2 dužnika. Jedan je bio dužan 100 milijuna dinara, denara. 100 milijuna, jedan, prvi. A 1 denar je bila 1 dnevnica. To je bio dug, nemoguće vratiti. Zato je on rekao, prodaj sve što ima, njega prodaj.
ženu, djecu, sve što ima da se podmiri dug. I ovaj koji je bio toliko dužan kralju, Bogu je bio dužan, on kaže imaj sa mnom strpljenja, vratit ću. I sad pogledajte, gospodar se smilovao, ma ko je taj gospodar? Ne postoji takav u Daruvaru, ne postoji takav u Hrvatskoj, ne postoji takav na zemlji, da toliki ogroman dug oprosti, taj gospodar je Otac Nebeski. I on je otišao, njemu je oprošteno. Imate u Bibliji jedna rečenica glasi, blago čovjeku kojemu su oprošteni grijesi, oprošteni grijesi. Ovemu čovjeku je bilo sve oprošteno i on je izašao vani, naišao na svoga druga kojemu je bio sitniš, dužan. I on je uhvatio ga i stavio ga, stane ga daviti, vrati što si dužan. Isto tako reagira njegov dužnik, molim te, ima istrpljenja, ali on nije imao, nije mu želio prostiti, bacio ga u tamnicu dok mu ne vrati. Ajmo gledati gdje smo mi. Onaj prvi gospodar je Bog. Onaj koji je došao, imao toliki dug, to smo svi mi. Nikada mi ne možemo uzvratiti Bogu za sve promašaje, sve frustracije, sve naše nesavršenosti, sve naše opačine i sve naše grijehe. Cijeli život ne bi mogli, zaista, vratiti Bogu da nema milosrđa. Kaže, Bog je bogat milosrđem. On uživa u praštanju i pomilovanju. Ali još nešto, ja sebe vidim. Ja sam bio na svetoj ispovjedi, meni Isus oprostio. Meni je Otac Nebeski oprostio u Isusovo ime. A ja nisam oprostio nekome bratu, nekom svećeniku. Nisam oprostio nekome na poslu. Nisam oprostio nekome u obitelji. Šta se dogodilo? Kaže danas ovdje na kraju, završava Isus i kaže, kad je čuo šta se dogodilo, slugo opaki, sve sam ti oprostio jer si me zamolio, nije li trebalo da se ti smiluješ? Šta nisi imao? Nisi imao milosrđa. Srce ti nije bilo milosrdno. Zašto? Zato što je moje srce tvrdo. Zato što je moje srce kameno. Zato što je moje srce oholo. Zato što je moje srce uvredljivo. Zato nisam oprostio. Ja vas molim, dajte danas na oltar, prikažite danas na oltar što? Srce. Isuse, danas ti na oltar dajem srce. Pa ti si obećao, izvadit ću iz vašega tijela tvrdo srce, kameno srce i dat ću vam srce koje ljubi i prašta. Imao sam duhovne vježbe časnim sestrama u jednoj župi. Puno se stara, to je velika kuća, živi zajedno. Jedna starica, ja tu staricu ispovijedio, pričestio, časnu sestru, ona je nepokretna, ne može hodati. I mene su sestre zamolile da odem na kat, da odem tamo da ispovijedim, i ona kad se ispovijedila, vidim ja ona sva blista, blažena duša, blažena, njezine oči, ko u maloga djeteta, srce, bez obzira što tijelo trpi i kopni, ali ona je puna neke radosti u srcu. I ja onako da malo ostanem s njom, pitam, časna, na čemu bi vi posebno Bogu zahvalili, na kojim darovima što vam je Bog dao? Ona kaže, pa puno mi je toga dao, a prvo što mi dolazi na pamet, ako me je neko uvrijedio, ako me neko povrijedi, Bog mi je dao milost. Da istoga trenutka mogu oprostiti. Bog mi je dao milost. Da istoga trenutka mogu oprostiti. Kažu, kad je Kain ubio Abela i kada je došao u nebo, tamo je susreo Abela i on pita Abela, Abele, jesi li mi oprostio? Pita Abel, što? Pa ja sam te ubio. Abel kaže, ja se toga ne sjećam. To je oprošteno. Gospodine, izbriši svu gorčinu, svu težinu, svu mržnju, sve zamjeranje i svako osuđivanje. Pomozi nam da se ne umorimo nikad praštati. Neka danas
naš susret s Tobom. Neka danas zagovor svetog Antuna i majke Marije pomogne nam da rastemo u svetosti, u ljubavi i u međusobnom praštanju. Molim vas, kao što je danas Azarija molio za milost, da Gospodin pogleda na njih, da pogleda na njihovu poniznost, na njihovo skršeno i slomljeno srce, ranjeno dušo. Zamolite ga danas, Gospodine, po ovoj svetoj misnoj žrtve. Molimo te da te nasljedujemo, jedna od zadnjih rečenica, dok si umirao na križu, bila je: oprosti im, ne znaju što čine. Oprostio si svima, pomozi nam da te nasljedujemo na tom putu. Kaže Isus: ko ostane u meni i ja u njemu, taj donosi mnogo roda. Bog želi da mi ne budemo sterilni, besplodni, nego da donesemo roda, a to je nemoguće bez njega. Nažalost, nekad nam se događa da mi izađemo sa svete mise kao da nismo bili na misi. Prvo, nismo svjesni da nosimo Isusa, da je Isus u nama. I čim završi sveta misa, mi zaboravimo na njega, ostavljamo ga samoga. Ako imamo želju da on bude u nama, to su molili apostoli: ostani s nama, zamoroće veče. Isus želi biti s nama, ali ako smo mi mlaki, ako nemamo žara, ako nemamo želje, onda je problem. I zato vas molim, ovo je gruba riječ, navikavajmo se na prisutnost Božju, na njegovu prisutnost, da otkrivate da je on s vama. Kakav je vaš život? Kakav je tvoj život? Kakva je tvoja obitelj? Kakva je tvoja sredina? Ti najbolje znaš. Svi mi živimo u sredini puno puta među ljudima da osjećamo da nema radosti, da nema zajedništva, da nema ljubavi među ljudima. I sad uzmite, ako morate živjeti u braku, živjeti u sredini, živjeti u župi, biti u nekom kolektivu, da radite negdje, a tu nema ljubavi, nema zajedništva, to je strašno. To je strašno. Živjeti u takvoj sredini, onda su ljudi skršeni, povrijeđeni, utučeni, žalosni. Nema radosti. Ali u našoj sredini u kojoj se mi nalazimo, ona može biti hladna. Može prema nama biti neprijateljski raspoložena. Ako imate prisutnost Božju, ako imate prisutnost Isusovu, ako imate nazočnost Duha Svetoga, onda je tu lijepo živjeti. Znate zbog čega? Zbog Isusa. Ja ne znam kako je vama u vašoj župi. Mislim da vam nije lagano sa župnikom. Ne smiju se ni nasmijati. Ali ću vam ovo reći. Ja živim s fratrima, ja živim u zajednici. I ja bi trebao u svojoj zajednici fratarskoj osjetiti nebo. Radost, zajedništvo, ljubav, međusobnu slogu, razumijevanje, dobrotu, služenje. I puno puta ne doživim to. Ni oni od mene, ni ja od njih. Zašto? Pa zato što smo nesavršeni fratri. Sveti Ante, remek djelo Duha Svetoga. Sveti Franjo je remek djelo Duha Svetoga. A ja što imam zajedničko sa svetom Antom, samo je ime. Još treba puno pure pojesti da budeš sličan, ponizan, čist, svet, zaljubljen u Boga i u ljude. Molim vas, ja sam uzeo jednu riječ i uzet ću vam kratko govoriti o sabranosti. Ne znam da li ste ikad slušali o tome.
Ovo se jako rijetko govori. Ja imam ovdje neka predavanja napisana, pripremljena, a radi se o Božjoj riječi. Mislio sam vam govoriti o Božjoj riječi zato što je Sveti Ante bio živa enciklopedija Božje riječi. Zaista, čovjek zaljubljen i kad vi čitate njegove spise, koja dubina citata Starog zavjeta, Novog zavjeta, knjige Otkrivenja i tako dalje. A uzet ću vam jednu rečenicu, Sveti Ivan, 14. poglavlje, 23. redak. Ako me tko ljubi, držat će moju riječ. Moj će otac njega ljubiti. K njemu ćemo doći i kod njega se nastaniti. Ako me tko ljubi, držat će moju riječ. Moj će ga otac ljubiti. K njemu ćemo doći i kod njega se nastaniti. Evo, ovu rečenicu želim s vama večeras. Ako mi volimo Isus, onda slušamo riječ, razmatramo riječi, prihvaćamo riječ, hranimo se riječi, vjerujemo riječi i dopuštamo da djeluje u nama. Po toj riječi Bog dolazi nama. On se utjelovio u srcu Marinu zahvaljujući njezinu pristanku, njezinoj otvorenosti vjeri. Riječ se nastanila u srcu njezina. Ta riječ želi doći u našu glavu, u našu pamet, u naše srce, u naš život. I sad pogledajte, kod njega ćemo doći, njemu ćemo doći i kod njega se nastaniti. Da sačuvamo sjedinjenje s Bogom, zajedništvo s Bogom, potrebno je samoća, šutnja i svjetlost Božje prisutnosti. Ponavljam, da sačuvamo zajedništvo s Bogom. Vi ste večeras primili Isusa. Da sačuvate to zajedništvo i vi i ja, potrebna je samoća, šutnja i svijest. Bog je u meni. Bog je meni došao. Bog je u mom srcu. Jedan svećenik došao u jednu obitelj, drago mi je da vidim djecu večeras. Došao svećenik u jednu obitelj i dijete njemu trči, 3 godine, dijete mu trči u zagrljaj. I on zagrli to dijete, 3,5 godine koliko ima. I sad svećenik sam drago, ma dijete čisto, dijete ide svima i dijete sve ljubi. Sve voli. Kaže Isus, ako ne budete kao djeca, ne možete u nebo. I sad svećenik drži dijete u naručju, tu su roditelji, obitelj oko njega. I oni imaju u kući, imaju srce, imaju sliku srca Isusova. Srce Isusova slika. I sad svećenik kaže djetetu, Isus, Bogo, hoće reći, gle, Isus je ovdje, na slici. I pokazuje na srce Isusova. A dijete kaže svećeniku, nije. Dijete kaže svećeniku, Bogo je ovdje. Ovdje. I svećenik kaže, dijete mi je održalo predavanje. Duh Sveti je govorio preko malog djeteta. Jer je čisto. Ono je slika, a Isus je ovdje. Jeste li vi svjesni, i ja zajedno s vama, da je večeras gdje Isus? Ajde stavite ruku. Isus je, ponovimo, Isus je ovdje. Isus je ovdje. I on želi trajno ostati ovdje. Ljudi kažu, jo, ja sam sama. Meni jedna starica kaže, jedna baka, došao sam kod nje, ona se ispovidila, kako si? Kaže, sama sam ti, ko prst. Kako si sama? Kaže, ko prst? Pa daj digni ruku. Pa nemaš prste, pa viš koliko imaš prstio. Pa nisi sama. Ja kažem, baka, jel moliš? Kaže, jako puno molim. Pa kako si onda sama? Što baka nije svjesna? Isus je ovdje. Pa nisam sama.
Šta Isus kaže? Ja sam s vama. U sve dane. Večeras kad budete izašli iz crkve, kad krenete kući, sa tom sviješću, Isus ide sa mnom u moju kuću. Isus večeras ide po meni, kao po Mariji. Marija ga donijela Elizabeti, a sada Isus po meni dolazi, gdje? Ide u moju kuću. Večeras će nebo doći u vašu kuću. Kako će biti lijepo večeras u vašoj kući, zašto? Jer je po vama došao Isus. Ako je tamo u kući neki nemir, ako je tamo ne znam što, sve mora ići vani kad Isus dođe. Molim vas, tražite samoću, tražite samoću. Obdržavajte šutnju i treće, počivajte u Bogu. Budite u Bogu. Ponavljam, tražite samoću. Obdržavajte šutnju i počivajte u Bogu. Ode sva depresija iz vas. Nemoj više pit tablete. Imaš mir. Radost. Bog je u tebi. Bog mi je došao. Počivajte, kaže Isus, ostanite u meni, ja ću u vama. Počivajte u Bogu. Duše koje ljube Boga imaju sklonost samoći, jer znaju da je Bog prijatelj s onima koji izbjegavaju buku i rastresenost. Ponovit ću ovu rečenicu, tak je važna. Duše koje ljube Boga, one imaju dar, imaju sklonost, imaju milost. Da budu u samoći, znaju da Bog prijateljuje s onima koji izbjegavaju buku i rastresenost. Sveti Jeronim kaže ovako, oblažena samoćo, Bog ne govori tamo gdje se vrijeme trati u bučne i isprazne razgovore. Tu Boga nema. Pitam ženu šta si sagriješila, ne ovdje kod vas, nego u drugim župama. Pitam ženu šta si sagriješila, pa kaže, znaš kad mi žene malo sjednemo. Pa reko, znam, o Bogu razgovarate. Molim vas, prva kraljevima, 19. glava, 11. redak, Bog nije u potresu. Bog govori, kaže prorok Hošeja, 2. glava, 16. redak, odvešću je u pustinju i njezinu progovoriti srcu. Nemoj tako sjediti, u crkvi smo. Tu je Isus. Hvala ti. Nemoj se ljutiti. Molim vas. Odvješću je u pustinju i njezinu progovoriti srcu. Bog progovara duši u pustinje. Kaže pjesma nad pjesmama, duša mi se rastopila kada je moj ljubljeni progovorio. A mi očekujemo malo ljubavi od stvorenja, pa fektamo, pa pogledaj me, pa vidi me, pa daj bježi. Još jednom, molim vas, duša mi se rastopila kad je moj ljubljeni progovorio. Koja milost. Samoća je mjesto gdje Bog progovara čovjeku. Ne bojte se samoće. Sveti Bernard kaže ovako.
Kaže, više sam naučio o Bogu u samoći, pod hrastom i bukvom. Još jednom. Više sam naučio o Bogu u samoći, pod hrastom i pod bukvom, nego iz knjiga i učitelja ljudi. Svi u šumare. Svi u šumari. Mali vas. I ugasi motorku. Koja milost. Koja milost. A moja soba puna knjiga. A nigdje bukve. Užas. Užas. Ovo je rekao sveti Bernard. Prorok Izaija, 35. glava, prvi redak. I samoće dolazi izobilje radosti koju Bog daje. I samoće dolazi izobilje radosti. Molim vas, današnji čovjek je utučen, tužan. Neki dan sam, prije dva dana sam završio duhovnu obnovu u jednoj župi pored Osijeka. Ranjeni ljudi, ranjeni ljudi, ranjeni ljudi. I fali ovo, samoće, sabranosti, Božje prisutnosti i fali nam čega? Duha Svetoga koji donosi radost. Radost koju Bog daje. Ljudi koji su svjetovni, ljudi koji su svjetovni. Pogledajte, Bogu se gadi svjetovna osoba. Ne osoba, nego svjetovni duh. Bog ljubi ljude. Svjetovan čovjek, on izbjegava samoću. On ne želi u samoću, on ne može, u njega hvatra panika u samoći. Pogledajte, svjetovan čovjek izbjegava samoću. Ako su u samoći, oni imaju tada svjetovni ljudi. U samoći imaju grižnju savjesti. Nije nešto isjeljeno. Svjetovni ljudi traže, pod jedan, traže društvo. Drugo, traže svjetovne doživljaje. Kako bi zatomili glas savjeste. Pa onda danas, što je veća buka, idite na svadbu negdje. Hvala Bogu da ne moram ići, osim vjenčanja. Meni čovjek kaže, bio sam na svadbi, lupa ono, kaže, ja moram sjed do pola noći da dadnem tamo neki dar. I kaže, tri dana posle mene ne mogu uši izliječiti od one buke. Pa zašto tako mora biti? No dobro. Čija je savjest mirna? On voli samoću i on voli tišinu i on voli da se povlači. Da bi Boga slušao. Čovjek po prirodi, on voli društvo po prirodi. Ima li išta ljepše nego da budemo u društvu s Bogom? Samo ovo zapamtite. Svi volimo društvo. Ima li išta ljepše biti u društvu s Bogom Ocem, s Bogom Sinom, s Bogom Duhom Svetim, s Majkom Marijom, sa Svetim Antom? Kaže, meni je milina biti u Božjoj blizini. Molim vas, život u samoći nije čemeran, nije gorak život. Život u samoći je predokus neba. Ostaću kod ovoga. Prije par mjeseci išao sam u jednu šumu kod jednoga pustinjaka. Došao sam kod njega, on sam živi. U pustinji živi. Dobio dozvolu od biskupa. On je nama govorio 40 minuta, svjedočio, mi smo ko mala djeca upijali što govori. On je bio u jednoj redovničkoj zajednici i osjetio da ga Bog zove da ide u pustinju.
I on ima svoga ispovjednika i onda je njemu govorio da treba ići u pustinju, a ovaj je njegov svećenik, duhovnik, mislio da on fantazira. Pa ga odvraćao ga. Onda opet kaže, ja imam potrebu da mu govorim o svom životu, šta proživljavam. I svaki puta kad dođem kod njega na razgovor, ja mu to govorim, a kaže, moj ispovjednik je bio mali čovjek, nizak. I kaže, ja govorim kako mene zove da ovo napustim, da idem u šutnju, a on pokrije glavu da me ne sluša. Onda mi je jednom rekao, slušaj brate, to ti je napas o tome. A ja njemu kažem, ajde položi ruke na mene, otjeraj satonu. Opet ja idem njemu i opet ja njemu moram govoriti da me zove da idem u šutnju. Ja govorim, on istu facu, on se sagnuo mali, nizak, pokrio se, kaže, ja govorim. I kad sam ja njemu opet rekao da treba biti u šutnju, u samoću, on skoči. Zagrli me i stisne me jako. I kaže, idi brate, imaš blagoslov. I sad ja u čudu. Pa šta se dogodilo? Pa stalno govoriš da mi treba egzorcizam, da je to fantazija, da to nije normalno, da je to krivovjerje. A šta se dogodilo da si sad rekao da trebam ići? I njemu ispovjednik kaže kroz suze. Sad je ovdje stajao Isus i on mi je rekao da trebaš ići. Ne mogu vam dalje pričati njegove doživljaje. Taj čovjek puca od radosti i sreće. On blista od radosti i sreće. Nema depresiju kao župnici. Dobro, vaši župnici imaju razloga, velike su župe. Dobro je da je jeka. Poslije ću mu reći. Znate, ja sam bio župnik. I došli su ljudi iz Njemačke, iz Austrije, za Božić kući. I navalili nešto tamo da pišem ja. I ja sad pišem. I dolazi drugi čovjek. I on mene pita, a ja već razgovaram sa dvije osobe. I on došao i on mene pita treći. Ja kažem, stani malo. Te samo da završim s ovima, pa ću ja tebi. A on meni kaže, joj, oprosti, oprosti. Vidim ja da si ti, da sam ja u stresu. On došao iz Njemačke. Ma ja skočim, ma ti si u stresu, šta bi ja bio u stresu? O čemu pričaš? Šta ti je? Razumijete? Najbolja je njihova riječ, stres. Neki dan sam imao duhovnu obnovu kod njih u Beču, no dobro. Molim vas, rekao sam Sveti Jeronim kaže ovo, samoća je nebo. Samoća je nebo. Ne treba ići u pustinju, nego u svome domu i u svojoj obitelji. S vanjskim svijetom budi doliko koliko ti nalažu tvoje dužnosti. Sveti Filip Neri htio je ići u pustinju, a bio je u Rimu. I Gospodin mu kaže, zapovijedam ti da ne ostavljaš Rim, nego živi u Rimu u samoći. Ovo je govor o samoći tijela, ali postoji samoća duše. Čemu nam samoća tijela ako duša prijanja uz zemaljske stvari? Zašto mi ne možemo Boga naći? Zato što u našem srcu zemaljske stvari zauzimaju prostor. Svjetovne, zemaljske. Sveti Grgur kaže ovako. Duša koja je slobodna pronalazi samoću na ulici i na javnom mjestu. Koja je slobodna, nije navezana.
Sveti Petar Krizolog. Šutnja u crkvi i šutnja u kući ne koristi nama ako nije u srcu, ako je naše srce usredotočeno, navezano za zemaljske stvari. Ponovit ću ovu rečenicu, prevažna je. Sveti Petar Krizolog. Šutnja u crkvi, šutnja u kući ne koristi ako nam je u srcu, ako je srce naše navezano na zemaljske stvari. Tada ne može Bog u njega. Zemaljske stvari onemogućuju da čujemo Boga. Jer mislimo na te zemaljske stvari. Isus je rekao Svetoj Tereziji, kako bih rado govorio dušama, ali svijet stvara toliku buku da ne mogu čuti moj glas. Kaže Isus, ja bih govorio dušama, ali oni ne mogu čuti moj glas jer su zarobljeni svijetom. Molim vas, u čemu je prava samoća? Neću duže, skratit ću, neću duže. U čemu je prava samoća? Da iz srca uklonimo sve želje, sve sklonosti koje nisu usmjerene na Boga. Tražiti Boga svim srcem, svom dušom, cijelim svojim bićem i tako dalje, da ga ljubimo. Kaže Psalam 73. Kad sam s tobom, ne veselim se zemlje. Bog moj i sve moje, govorio je Sveti Franjo. Kako naći Boga? Kako pronaći Boga? Zašto ga mnogi ne nalaze? Idu u crkvu. Mole. Otkini srce od svega drugoga. Traži Boga i sigurno ćeš ga naći. Otkini srce, udalji srce od svega drugoga. Sveti Matej, 6. glava, 6. redak. Ti kad moliš, uđi u svoju sobu, zatvori vrata, pomoli se Bogu u tajnosti. Uđi u svoje srce, to je tvoja soba. Isključi sve zemaljske navezanosti i naćeš Boga. Amen.